Federalno ministarstvo obrazovanja i znanosti promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti u svezi zaštite prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja. Od izuzetne važnosti podići svijest javnosti o zaštiti prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja, kako bi društvo doseglo veći senzibilitet za napredak u ovome području. Stoga svi mi učinimo jedan korak naprijed glede navedene problematike i dignimo svijest javnosti o zaštiti prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja. Dragi slušatelji, s nama je danas gospođa Nermina Vehabović-Rudeš, psiholog i psihoterapeut iz Centra za mentalno zdravlje Doma zdravlja Visoko, s kojim ćemo razgovarati o njenim iskustvima u radu s djecom žrtvama nasilja i pedofilije. Gospođo Vehabović-Rudeš, dobar vam dan. Dobar dan redakciji, dobar dan slušateljima radija. U zahvalu za sudjelovanje u našoj emisiji, na početku nam kažite nešto više o vašem radnom mjestu, vašim kvalifikacijama i poslovima koje obavljate. Da, ja sam svoj radni vijek započela u nevladnoj organizaciji Medika koja se bavila pružanjem psihološke pomoći ženama i djeci žrtvama rata, a kasnije kako se ratna dešavanja završila, usmjerili smo se na rad sa domaćim nasiljem, te tako sam odatle već počela da radim sa ženama, ali i djecom žrtvama nasilja, kako porodičnog, tako i ono koji se dešava unutar škole. Nakon toga sam se zaposlila poslije 7 godina u Centar za mentalno zdravlje i tu sam vrlo često ponovno u kontaktu sa ženama žrtvama nasilja i djecom, koje pošalje najčešće Centar za socijalni rad ili policijska postaja. U vašem radu s djecom susretali ste se s problemima nasilja, pa možete li nam reći nešto više o tome? Prvi kontakti sa djecom žrtvama nasilja su obično bili povezani sa majkama koje su trpile nasilje i često su zapravo to bila djeca koja su trpila neku vrstu verbalnog nasilja od strane očeva najčešće ili negdje tog fizičkog zlostavljanja koje je bilo manifestovano i prema majci. Ono što je evidentno jeste da djeca žrtve nasilja vrlo često ne pokazuju, naravno ne znaju da iskažu o čemu se radi. Vrlo često to ne pokazuju na otvoren način kao što to rade odrasli ljudi, već je to negdje zamaskirano određenim simptomima. Ti simptomi su zapravo neki od pokazatelja da se može raditi o nasilju. Ono što je vrlo važno reći, recimo, fizičko nasilje je primjetno. I to je recimo profesor tjelesnog odgoja će vidjeti masnice na djetetovom tijelu. Ono što je opasno jeste emotivno zlostavljanje koje se ne vidi. Ono se očituje samo kroz simptome, povlačenja, nesigurnosti, slabijeg uspjeha ako su školska djeca, slabijeg uspjeha u školi, koncentraciji itd. Sve to pokazuje da zapravo moramo vrlo oprezni biti u radu sa djecom žrtvama nasilja i sam rad zahtijeva puno trpljenja jer djeca moraju razumjeti o čemu se tu radi. Ako su roditelji izvršioci nasilja nad djecom, onda se dešavaju dvije vrlo suprotne stvari. Jedna je roditelj me voli, roditelj po inerciji to je uvjerenje, roditelj me voli, druge strane roditelj mi želi zlo. Vrlo često djeca povlače za sobom osjećaj krivnje, da su oni krivi za nešto zbog čega je nasilje nastuplo nad njima. Evo, to je jedna ovako neka kratki presjek onoga šta je sa djecom. Djeca ne izreknu to da su žrtve nasilja, već to recimo škola prepozna i onda pošalje na tretman u Centar za mentalno zdravlje. Evo što se tiče vršnjačkog nasilja, kako se ono ispoljava? Odnosno, možemo li i tu govoriti o različitim modalitetima kao što su tjelesno, verbalno i slično? Evo, ja sam zaista u prilici da imam djecu, odnosno mlade ljude koji mi dolaze na tretman, recimo s anksioznim simptoma, simptoma od kraja zapravo. Na tretman dolaze zbog anksioznih simptoma, zbog osjećaja nekako nekompetentnosti, zbog osjećaja da dovoljno ne vrijede, sa sniženim samopoštovanjem i samopouzdanjem. I kad pričamo, zapravo u pozadini se krije neko vršnjačko nasilje koje je trajalo u osnovnoj školi, pa se produžilo negdje u srednjoj školi. Oni su sad recimo osobe koje studiraju.
i tu možete vidjeti svu težinu tog vršnjačkog nasilja. Kako je to vršnjačko nasilje? Često se govori o tim nasilnicima, pod navodnicima, djecu koje su nasilni. Ja moram reći da u prvom, drugom, trećem razredu, znači dok su još mala djeca, ne možemo govoriti da su djeca zlostavljači. Oni samo prave ponašanja nasilnička. Kasnije ih možemo zvati zlostavljačima, odnosno nasilnicima. Zapravo, šta bi trebalo naglasiti? U vršnjačkom nasilju se susretnu dvije osobe. Zapravo, susretne se ona koja voli nadmoć, znači da vlada drugom osobom. Vrlo često je to neko dijete koje je fizički jače, koje je samo sa sobom, ovo je vrlo važno reći, u poteškoćama. Dijete koje najčešće je samo žrtva neke vrste zlostavljanja u svojoj obitelji ili u nekom bližem krugu izvan škole. Ono demonstrira nadmoć. Željela bi napraviti razliku između moći i nadmoć. Negdje ćete u literaturi vidjeti da se govori o djeci koja vole moć. U biti mi svi trebamo moć, to je naša uspješnost. Ovdje se radi o djeci koja žele nadmoć, podčinjavanje drugog djeteta, znači da mi neko bude u obliku sluge. I obično se na drugoj strani nalazi dijete koje je tiho, zatvorenije, koje je dobro uči, koje je povučeno, fizički nešto slabije, i napravi se jedna simbioza vrlo loša u kojem to dijete koje je fizički jače i bez samopoštovanja, samopouzdanja, počinje maltretiranje djeteta koje je negdje fizički slabije i negdje povučenije. I imate sada to fizičko nasilje koje je opet vidljivo, to mogu biti masnice, krvavi dijelovi tijela i tako dalje, i emotivno koje je vrlo, opet kažem, nekako kad bi gledala, puno opasnije jer se ne vidi. A djeca žrtve nasilja vrlo često o tome pričaju. I onda se to protegne, evo kao što sam vam rekla na početku odgovora na ovo pitanje, protegne se daleko negdje do nekog mladanaštva u recimo 20-25 godina, da trpe osjećaj nesigurnosti koje povlače još iz tih dječjih dana. Evo, zašto djeca postaju nasilnici? Postoji li nešto što možemo izdvojiti kao mogući ili vjerojatni uzrok nasilju djece? Zapravo, postoje razne teorije uopšte kako dolazi do toga da je neko nasilnik. Negdje se kaže da su to uslovi života, negdje socijalno ugrožene kategorije stanovništva, djeca u riziku su i socijalno ugroženi, recimo gdje su roditelji ovisnici o alkoholu, kocki, drogama i tako dalje. Znači, imate niz takvih teorija koje problematiziraju o tome kako dolazi do nasilja. Ono u što ja vjerujem je to da su djeca koja su nasilnici, evo rekla sam i malo prije, osobe koje su sa niskim samopouzdanjem, nemaju jasne granice postavljene ili su vrlo stroge granice unutar obitelji. Znači, negdje totalno zanemarivanje od strane roditelja ili totalna kontrola. I onda to dijete pokušava da nađe rješenje za sebe. Komadić zadovoljstva dobiva tako što vidi da neko drugi pati. Vrlo često su to i djeca koja nemaju negdje razvijenu empatiju, jer zapravo on uči u svojoj obitelji da tamo neko ne empatiše s njim. Kada on plače, tamo nema nekog majka, otac koji ga zagrlio, nego kaže, ajde nisi djevojčica, nemoj plakati. Znači, ima dosta veze sa onim u gdje dijete odrasta, kakav je stil odgoja, i onda još ako se to poveže sa nekim crtama ličnosti koje dijete nosi sa sobom, onda na neki način dobijete jedan profil djece koja su potencijalni ili su već nasilnici. Moram reći, onaj koji je bio u nasilnik i pokazao nasilnička ponašanja u dječjem dobu, naravno da ide i odrasta u nekog nasilnog pojedinca, sutra supružnika ili radnu kolegu koju ćemo tretirati sve oko sebe. Evo, to je nešto što bi možda bilo odakle dolazi do nasilja i kako postaje neko nasilje. Evo, kada govorimo o djeci žrtvama nasilja, postoji li nešto kao obilježje ili karakteristika djece koja su češće izložena vršnjačkom nasilju?
djeca koja su zapravo tiša, introvertnija, djeca koja slabo stupaju u socijalnom, nemaju mrežu vršnjaka oko sebe. Predvidno, djeca koji su izvršitelj nasilja zapravo vrlo često imaju 4-5 vršnjaka koji su njihova uzanca, kako bih rekla, negdje daju im podršku, neko koja je sličan, ili se hrani time da bude uz jednog takvog dječaka koji je, recimo, vrlo pod navodnicima opasan, pa i on dobija komadić moći kroz druženje. Djeca koje su žrtve zapravo su povučena, tiša, imaju recimo želju da je postignu školski uspjeh dobar, uče redovno. Često imaju recimo, ako su nose naočale, koje imaju uši koje nisu srazmjerne, ako se bilo čim tjelesnim izdvaja od druge djece, ako nisu spretna u tjelesnim aktivnostima, oni postaju žrtve nasilnika. Znači, to je plodno tlo za postati žrtva nasilnika. Djeca koja su odgovorna, kod koje se može recimo razviti dobro osjećaj krivnje, a to opet nosi iz negdje obitelji, gdje se odgoj zasniva na stvaranju osjećaja krivnje, gdje recimo nekad se to koristilo odgoj, možda sad ne tako često, ako ne budeš dobar majka će ti se razboljeti, evo vidi zato što si me sad ovo uradio, ja sad plačem. Znači negdje gdje roditelj daje takvu poruku, dijete pretpostavlja da je njegova, zapravo zaključuje da je njegovo ponašanje prouzrokovalo tuđu nesreću. I onda te aktivnosti, odnosno to ponašanje nasilnika tumače, pa sigurno ja nisam bio dobar. Djeca koja su takva vrlo često ne govore iz lične sramote, upravo zato da što vjeruju da su krivi. Koje su to posljedice vršnjačkog nasilja nad djecom? Pa velike su zapravo i meni je drago da se uopšte ova tema problematizira i da se priča. Evo, početka razgovora, znači negdje skriveno ostane tokom školovanja i osnovne i srednje škole i onda dobijete osobu koja ima vrlo često anksiozno-depresivne poremećaje razvijene, a to je znači neki osjećaj tjeskobe, straha, bezrazložnog, osjećaj da stano mora biti pripravan za nešto što dolazi i neka opasnost iz okoline, onda osjećaj bezvoljnosti, ne mogu da ostvarim određene ciljeve, gubim se, iako su intelektualni potencijali prisutni. Pitaju se da li vrijede, da li uopšte neko želi biti s njima. Znači, dosta toga je posljedica koje mogu prouzročiti negdje to izloženost vršnjačkom nasilju. Ali, nažalost, vrlo često takve osobe ulaze onda u bračne relacije koje su nasilničke. Jer su vrlo podložne zapravo. Negdje prepoznaju se kao nekoga koga se može biti nadmoćan nad nekim. Jesu li škole i nastavno osoblje dovoljno osposobljene odgovoriti izazovima i problemima vršnjačkog nasilja? Baš dobro pitanje. Evo, mi pokušavamo raditi i u Centru za mentalno zdravlje, inače pojedinci, psihoterapeuti na osvješćavanju, odnosno senzibilizaciji. Profesor Natanić će reći da nemaju baš puno vremena da se time bave. Ja ću reći da su profesori i nastavnici odgovorni da to negdje znaju i moraju znati prepoznati simptome koji se javljaju kod djece. Nerijetko probleme pokušavaju tumačiti, to nastavno se najviše ljutim, tumačiti to je dječje. Znači, kad se desi neka situacija, kažemo eksces, to je jedno, neko se potukao, da, to je dječje. Ako se više puta dešava, to je problem. I tu se mora znati rješavati. Ne rješava se tako što se nasilniku smanji vladanje, a žrtvu pošalje psihologu. I jedno i drugo dijete moraju ići psihologu jer imaju poteškoće. Znači, i nasilnik je neko ko pati. Nije to dijete koje je sretno tim kako živi, on je trenutku kad vrši nasilje sve. Znači, to nastavno osoblje mora znati. S obzirom na veliko nezadovoljstvo nastavnog osoblja i uslovima rada i vrlo često i oni sami trpe neku vrstu nasilja. Oni jednostavno nemaju vrijeme za to da bi se bavili takvim slučajima. Ja sam na sreću imala slučajeve gdje su
nastavnici bili ti koji su pokretali, gdje je škola bila ta koja je pokretala djelovanje da bi se na neki način riješio problem, i to se obično onda dobro riješi. U takvim slučajima, recimo, uveže se centar za mentalno zdravlje, centar za socijalni rad, roditelj, čak i policija i škola. I vjerujte da u takvim situacijama se daje jako dobra poruka i onim koji su zlostavljani, a i onim koji su zlostavljači, da nismo odustali. Znači, negdje svako naše neodgovaranje na takve situacije, znači nas odrasli, pa tako i nastavnika i profesora, neodgovaranje na takve stvari znači mi smo odustali od vas. To je poruka koju djeca uvijek ispituju, kako kod roditelja, tako i kod nastavnika. Evo, imali se iskustva u radu sa djecom žrtvama pedofilije. Na koji način oni dolaze do vas? Tko uopće prijavljuje takve slučajeve? Su li to roditelji ili je pak neko treći? Reću vam da vrlo, dok sam radila u medici, imali smo nekoliko slučajeva. Sada isto policija, tužilaštvo kantonalno, koje ima psihologa s kojim je uspostavljena dobra saradnja, pa kad se dođe sa prijavom do kantonalnog tužilaštva, onda psiholog uključuje centru za mentalno zdravlje, i ponekad je to naravno roditelj koji je nešto saznao i doveo sve samo inicijativno dijete. Ponekad to ljekari, obiteljske ili porodične medicine. Evo, to su načini na koje dolaze, a sada moram reći da postoje puno situacija u kojem uopšte ne dođe ni do ljekara, ni do policije, a Boga mi ni do centra za mentalno zdravlje, jer je to kod nas onako sramota, ali sramota koja se veže za onoga nad kim se desilo to zlodjelo, a ne sramota za onoga koji je počinio. Evo, pretpostavljamo da su posljedice koje trpe žrtve pedofilije teške. Pa možete li nam reći nešto više o tome? Da, to su zaista teške posljedice. I opet se radi o osjećaju nekompetentnosti, razvijenom osjećaju nesamopouzdanja, sniženog samopoštovanja, osjećaju da je izložen osudi zajednice, jer u malim, posebno malim sredinama, to je sramota koja se onda proteže negdje kroz i školu u kojoj se o tome priča i kroz zajednicu. Osuda djeteta. Vjerujte da sam imala slučajeve gdje su profesionalci rekli, ako je djevojčica od 12 godina bila žrtva pedofila, da neki od profesionalaca kažu, ja to ne bi nazvao pedofilijom. Znači, mi sami unutar svojih krugova već imamo problem s tim kako da se odnosimo. Znači, neke lična uvjerenja, a ovdje nema prostora za lična, ovdje ima prostora za ono što je zakonski i ono što je psihološki. Znači, često ta djeca povlače da su ona nečim izazvala pedofila. Djeca nemaju odgovornost za to što im se desilo. To treba crno, dobro podvučeno da bude. Znači, nikakvu odgovornost. Odgovornost je na odrasloj osobi koja je to djelo sprovela. I, nažalost, u našoj zajednici dolazi do izbjegavanja takve djece, do osuđivanja, do, ne znam, komentarisanja da je to tako od malih nogu, sigurno kako će te kasnije biti, tako dalje i tako dalje. Nerijetko se tu pokušaj suicida, nakon niza godina, ne odmah, ali nakon niza godina, kad se već djeca negdje postane odgovorno za sebe od 18, 19, 20, da vjeruje da je krivo i da život nema smisla. I nerijetko je pokušaj suicida u pozadini, odnosno nešto što osoba želi da napravi. Mislim da je nesagledive s posljedice, možda nismo toliko ni svjesni. I ja bih željela reći da nismo svjesni tih priča koje odavno postoje, koje se sad negdje otvaraju, da su mnoga djeca žrtve bile pedofilije, da nikad o tome nisu progovorili, zato upravo sramota. I onda dobijete u razgovoru tretman ženu koja je depresivna, a onda kad pričate s njom vidite da ona vuče jednu tešku priču s kojom nikad je nije niti podijelila, a zapravo negdje možda našla nekog nasilnika pa živi s njim, sretna da je iko voli. Znači, ta u to uvjerenje, meni niko ovakvi neće voljeti, ili mene ovakvog niko neće voljeti.
Evo koliko sama djeca mogu utjecati na to da se smanji broj slučajeva nasilja, pedofilije i prosjačenja? Pa, to je zapravo dobra tema, opet se tiče nas odrasli koji ćemo poučavati djecu kako se brani, kako je to, koje su njihove odgovornosti, znači šta je to što oni mogu napraviti. S obzirom da radim i na nekoj senzibilizaciji zajednice javnosti i djece, moram reći sad usto, moramo djecu naučiti odgovornost. Znači ne samo o njihovim pravima kad se tiče ovih nasilja i prijave nasilja i tako, nego i odgovornosti. Šta je to što ja moram uraditi za sebe da budem zaštićen, a da pritom ne prebacujem krivicu da je to neko kriv, a ja sam mogao nešto da napravim. Znači i odgovornosti i prava. Djecu treba informisati. Čak imate, ne znam, kad meni djeca dođu, onda ja kažem koje su to brzinske strategije ako te neko zlostavlja. To je da uvijek vrištiš, recimo, da nikad ne ideš u zabačene ako je to na ulici Bijelove, nego da uvijek ideš prema vani. Znači, to djeci pomaže. Da imaju u svojim mobitelima ukucane brojeve policije i važnih ljudi kojima se mogu obratiti. Znači, to svako bi djete trebalo znati mjere zaštite. Jer niko nije izolovan od pokušaja nasilja i pedofilije kad je riječ o djeci. Niko, nema ti koji su zaštićeni, ima samo oni koji će brže reagovati i oni koji će možda šutiti i čuvati u sebe godinu. Evo, što mislite o kapacitetima zajednice u rješavanju problema nasilja, pedofilije i prosjačenja? Pa mislim da su kapaciteti mali, ali s obzirom kako se sve odvija, negdje pokušavamo mi djelovati na to sve, ali nemamo ni kadrovskih kapaciteta, niti ustanova koje bi se sistematski time bavili, znači ne možemo govoriti o nekom sistematskom bavljenju. Moram reći da je to sve svedeno na Centar za mentalno zdravlje i Centar za socijalni rad i ponekad udruge, udruženja koje zapravo pokušavaju raditi na senzibilizaciji, ali kad sve sagledate, puno je toga, potreba je za profesionalcima nevjerovata, ali educiranim profesionalcima, zaista koji će moći djelovati. Vi u zapadnim zemljama, recimo, imate timove, policajce, obučeni koji su civilima, recimo, koji poznate za Veliku Britaniju, Škotsku, u civilima koji su oko škola negdje da ne uznemiravaju djeca, ali prate šta se dešava tu i tako. Znači, od policije, sudstva, tužilaštva, pa onda spuštam se dole na psihologe, socijalne radnike, nastavnike. Evo, imate li vi kao stručna osoba u ovoj oblasti dovoljno razumijevanja i pomoći od strane roditelja, institucija ili pojedinaca kojima je ova problematika u nadležnosti? Ja sam to ovdje još već naglasila. Pa da vam kažem, roditelji su oni koji su zabrinuti i koji negdje kad dođu, kad odluče da dovedu dijete, su zapravo oni koji žele da im se pomogne. No što je od roditelja koji ne žele da se o tome priča, samo da se zataška. Ja ću morati naglasiti ovdje još nešto. Moramo naučiti roditelje da razlikuju što je nasilje od onoga što je, recimo, dječja igra. I da se ne bi odvlačila energija za neke slučajeve koji su sporadični, pa se tome stručnjaci, ne znam, posvećivali, a vama nešto što je sistemsko zlostavljanje ne prepoznajemo. Znači, nije sve nasilje, moraju to roditelji znati, to nam je zadaća da ih učimo. U policiji to vam je od čovjeka do čovjeka. Mi imamo dobre zakone, ali od čovjeka do čovjeka zavisi koliko će se taj policajac ili inspektor angažovati oko toga. Ja sad trenutno u svojoj zajednici imam odličan tim koji je meni na usluzi, ja njima kad se radi o ovakvim stvarima, mi smo stalno u kontaktu. Onda Centar za socijalni rad. Ali ako idete malo više, tužilaštvo je to koje vrlo često ne reaguje jer se negdje to zataška i onda na kraju sud. I to je onda stalna potreba za educiranjem i senzibilizacijom profesionalaca sa lične osnove da gledaju. Jer ako vi imate jednog nastavnika ili jednog studiju koji kaže nije to ništa, naravno da će i mjera koju on provodi biti ništa. A nerijetko se zaboravlja šta je po zakonu. Moramo se okrenuti, ja ću reći da su naši zakoni dobri, ali provođenje zavisi od ljudi koji ih tumače i onda vrlo često to ostane zataškano i zapravo ne ide dalje. Evo i za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku ili savjet?
Evo, ja bih rekla da iz porodice kreće građenje samopoštovanja, samopouzdanja kod djece. Ne znaju roditelji, naravno nisu roditelji išli u nju kakve škole za roditelje da bi znali kako se treba ponašati, ali to ne isključuje njihovu odgovornost da to nauče. Znači, nije odgoj dati djecu sve i nije odgoj zabraniti djecu sve, nego je odgoj stalno promišljanje o tome šta meni kao roditelj treba i šta djecu i šta je dobro za djete. Da se dalje krećem prema nastavnicima. Znači, u školama bi bilo, o tome sam i čak i pisala, u školama bi bilo važno da nastavnici imaju superviziju, znači to je psihosocijalna supervizija u kojoj oni pričaju svojim teškoćama s kojim se suočavaju i negdje se ventiliraju i ojačavaju za slučajeve o kojima smo mi sad pričali. Također u školama i izvan škola mogu postojati centri za kvalitetne međuljudske odnose. To možda ne bi koštalo puno, ali bi se moglo oformiti u kojima bi se upravo učilo kako se kvalitetno stvaraju odnosi. U načinu društva je sve više nasilja, to govori upravo o tome kako mi nekvalitetno stvaramo odnose. Šta je to? Nije kvalitetan odnos ne svađati se, ali se treba znati svađati, znači bez nasilja, znači zastupati sebe bez nasilja, to se zove asertivno, znači ti centri u školama bi bili jako dobri u kojima bi bili i nastavnici, učitelji i roditelji uključeni. Također, željela bih reći da bi bila vrlo važna poveznica roditelj, nastavnik, učitelj. Roditelji i nastavnici moraju biti saradnici. Nikako da nekako negativistički jedni druge posmatraju i ne idu djeca, mora mi to reći, u školu da bi dobijali ocjene, nego da se uče životu. Znači, znanje pomaže da žive kvalitetni život. Odgoj koji trebaju dobiti u školi pomaže da žive kvalitetni život. Znači, ne ide se u školu samo poslije. To bi roditelji morali znati. Znači, dosta tu ima tema koje bi se mogle razvijati i koje bi mogle da poluče neke rezultate. Ali ono s čime bi željela završiti je zapravo ne odustajati od djece, dati im poruku da sve vidimo i da ćemo tražiti rješenje za ovakve situacije. Gospođo Vehabović-Rudež, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Hvala vama za poziv i mogućnost da kažem ono kako ja vidim vršnjačko nasilje, nasilje uopšte i pedofiliju. Federalno ministarstvo obrazovanja i znanosti promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti u svezi zaštite prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja. Od izuzetne važnosti podići svijest javnosti o zaštiti prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja, kako bi društvo dosjeglo veći senzibilitet za napredak u ovome području. Stoga si mi učinimo jedan korak naprijed glede navedene problematike i dignimo svijest javnosti o zaštiti prava djeteta koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije i prosjačenja. Dragi slušatelji, s nama je danas bila gospođa Nermina Vehabović-Rudež, psiholog i psihoterapeut iz Centra za mentalno zdravlje Doma zdravlja Visoko, s kojim smo razgovarali o njenim iskustvima u radu s djecom žrtvama nasilja i pedofilije. U nastavku ostanite uz program Običnog radija.